Poštovani gledatelji, dobar vam dan i dobrodošli u Kroniku Zagrebačke županije. Što Ministarstvo poduzetništva nudi županijskim poduzetnicima i obrtnicima, razgovaralo se na sastanku župana Kožića s predstavnicima ministarstva. Poticajne mjere i trenutno otvoreni natječaji koje nudi Ministarstvo poduzetništva i obrta bili su tema radnog sastanka ministra Darka Horvata sa županom Stjepanom Kožićem. I na koji način ta suradnja između županije, a onda naših poduzetnika i obrtnika, može biti kvalitetnija i bolja sa poduzetništvom, sa ministarstvom, jer mi se čini da do sad nismo imali do kraja to razumijevanje u smislu da sve te informacije budu na dohvatu našim obrtnicima i poduzetnicima, a mi mislimo da je obrtništvo, poduzetništvo stup svega. Iz ministarstva ističu kako im je želja hrvatskom poduzetniku osigurati što lakše poslovanje. I da bismo hrvatskom poduzetniku konačno osigurali financijske instrumente iste onakve kakve njegova konkurencija ima, bez obzira da li hrvatski poduzetnik nastupao na tržištu Republike Hrvatske ili zemljama našeg okruženja. Na sastanku je dogovoren još jedan posjet ministra kako bi se sastao sa županijskim poduzetnicima i obrtnicima. Da se čuju njihove primjedbe i eventualno sugestije u smislu kako njima bude lakše da iskoriste određene potpore, kojih na sreću ovog časa ima izuzetno puno i ja mislim da bez korištenja tih potpora hrvatska država u cjelini se neće razvijati, neće biti dovoljno investicija, neće biti novih radnih mjesta, a bez svega toga sumnjam da će država u cjelini moći normalno funkcionirati. Da odslušamo njihovu priču, da jedan dio te priče transformiramo i u izmjene i dopune zakonodavne regulative, a opet velim sve sa intencijom i namjerom da se ta poduzetnička aktivnost konačno pokrene u Republici Hrvatskoj, a doprinos deregulacije i zajedničkih nacionalnih pravila smo u prvom koraku već dali. Dakle, nova pravila omogućavaju hrvatskom poduzetniku daleko jednostavniji dostup do europskog novca, ali isto tako i kroz financijske instrumente koje u ovom trenutku, neću reći osmišljavamo, već nudimo na tržištu Republike Hrvatske, osiguraju i zaokruže kompletnu financijsku konstrukciju, dakle jednim dijelom bespovratnim novcem, a drugim dijelom jeftinim kreditima. S trenutnim stanjem gospodarstva u županiji prisutne je upoznao pročelnik Damir Fašajić. Dani iza nas bili su u slavljeničkom tonu diljem županije. Svoj dan proslavio je grad Vrbovec te općine Brdovec i Bedenica. Višednevnim bogatim programom i svečanom sjednicom proslavili smo Dan grada Vrbovca koji ove godine slavi 772. rođendan. Uvodno prisutnima se obratio predsjednik gradskog vijeća Josip Jambrač koji je istaknuo da lokalnoj upravi treba više sredstava za kreiranje programa. Sadašnja pozicija lokalne samouprave obzirom na njezina samo 2% udjela u javnim rashodima pokazuje prije svega na visoku razinu centralizirane države. U drugu ruku, gradovi i općine postaju sve više ovisnici o milosti središnje države. A posljednje mjesto na ljestvici prosperiteta među članicama EU govori da je ovaj model upravljanja potrošen, da je loše rezultate i vodi prema sve većoj nejednakosti. Zato odgovor na pitanje kako život pomjeri čovjeka leži u sposobnostima jedinica lokalne samouprave, nigdje drugdje. Gradonačelnik Vladimir Bregović na sjednici je sve prisutne upoznao s realiziranim i budućim projektima, a pohvalio se i ovogodišnjim proračunom. Imali smo rebalans u kojem smo povećali proračun u trećem mjesecu za 3,7 miliona kuna. Rijetko se događa, ali prešli smo i 50 miliona kuna, 50 miliona kuna i 700 tisuća, dakle rekord. Na području grada trenutno se radi na asfaltiranju prometnica, završecima nogostupa te projektiranju novih, a uz to u Vrbovcu su krenuli i projekti drugih investitora. Rekonstrukcija pruge Dugo Selo-Križevci. Ovo je projekat od značaja ne samo za Vrbovec i županiju, nego za državu. A radit će se i nadvožnjak, potkodnik, ceste, parkiralište, kolodvor, svašta. Prošle godine donesena je i strategija razvoja grada u kojoj se nalaze brojni značajni projekti, a koji će doprinijeti kvalitetnijem životu Vrbovčana, na primjer retencija Vir. Interesujemo i napravit ćemo sve da se ona napravi. Zaštićujemo se od poplave. Vodoopskrba istoka Zagrebačke županije. Mi imamo i projekat drugi, to je pročišćavanje otpadnih voda. 48 km nove mreže, uređaj 12.200 ekvivalent stanovnika i oba dva projekta su u završnoj fazi projektiranja.
Ulaganje u djecu, ulaganje je u budućnost, a u gradu značajna sredstva izdvajaju upravo za školstvo. Učenicima će tako biti osigurani besplatni udžbenici. Financiraju se i brojni društveni i socijalni programi, zatim programi u kulturi, turizmu i sportu. Bregović je posebno istaknuo hitnu službu. Posebno ću istaknuti radi programa koji smo rebalansno započeli, a to je financiranje, odnosno sufinanciranje dodatnog tima T2. Dakle, 100.000 kuna mi dajemo još i općine i sama se hitna služba uključuje u to i u Vrbovcu se više od 1.7. neće događati i nemamo mogućnost da oni koji su u potrebi da izlaze za zatvorena vrata zato jer je tim na terenu. To je bit. Evo, to smo proveli i osigurali našim rebalansom. Vrbovčanima su Dan grada čestitali brojni uvaženi gosti, a među kojima su bili i predstavnici županije, župan Stjepan Kožić i njegov zamjenik Damir Tomljenović, te predsjednik županijske skupštine Dražen Bošnjaković. Čestitke prije svega gradonačelniku, njegovom timu, na svemu onome što su učinili za boljitak, za razvoj ovog grada, za kvalitetni život koji sigurno se primjećuje, a to najbolje domaćini, najbolje stanovnici osjećaju godine u godinu je sve kvalitetniji i bolji. Župan Kožić je istaknuo kako je u brojnim projektima ostvarenim na području Vrbovca sudjelovala i Zagrebačka županija. Pored ove podrške koje činimo gradu Vrbovcu, činimo svim drugim gradovima, ali prije svega općinama, jer je i po zakonu županija ta koja treba pomagati manje razvijene ruralna područja. To činimo niz godina i ja se nadam da to naši načelnici također osjećaju na svom prostoru. Na kraju sjednice tradicionalno su dodijeljene i godišnje nagrade kao i nagrade za životno djelo koja je pripala ravnateljici Narodne knjižnice Vrbovec Nadi Kušić. Želim izraziti svoju osobnu zahvalnost svima onima koji su me podržavali tijekom ovih godina u radu u knjižnici i u mom nastojanju da naša dečja knjižnica postane suvremena, da postane solidna knjižničarska ustanova kakva je sada. Uz to, godišnje nagrade dodijeljene su Dugoselskoj podružnici HEPA, Udruzi za pomoć djeci s posebnim potrebama Naši snovi, planinaru Klementu Štefaniću, te dobrovoljnim vatrogasnim društvima Lovrečka Varoš i Pirakovec, koji ove godine slave 70. obljetnicu. Na blagdan Svetog Vida žitelji Brdovca proslavili su Dan općine. Što je učinjeno unazad godinu dana, ispričao je na svečanoj sjednici načelnik Alen Prelec. Mislim da smo puno učinili, pogotovo sve ono što smo planirali još i prošle godine. Mislim da su to projekti koji su važni za život naših građana, za boljitak ovog kraja. I evo, ovo je prilika da evo, se s time podičimo. Kao najvažniji i najveći projekt u općini na kojem se radi zajedno s Hrvatskim vodama je kanalizacija, u kojoj je prošle godine uloženo 5,47 milijuna kuna. Tu su i ostali projekti. Projekat nogostupa sa jedne i druge strane državne ceste, ojačavanje komunalnog pogona, uređenje i gradnja vrtića, škola. Sve to radimo jasno uz pomoć i Zagrebačke županije, ali i naših ministarstva i Hrvatske vlade. I mislim da ćemo sa svim tim projektima u stvari omogućiti ljudima evo, da ovdje dobro žive, da ostaju i da budemo jedna napredna i dobra sredina. Stambeno-poslovni kompleks i novo središte općine Brdovec projekti su koji su važni za budućnost. Brdovečkog kraja. To je na području Januševca, ali evo radimo na tim projektima i iznalaženju investitora koji će nam moći to izgraditi. Uz to jasno radimo jedan projekat koji je zajedno sa Hrvatskom vladom, to je obilaznica grada Zaprešića koja je važna za funkcioniranje prometa u ovom kraju, ne samo Brdovca nego Dubravice i Marije Gorice. To su neki od najvažnijih, najvećih projekata, cijeli niz drugih manjih projekata koji su isto važni za ovaj naš kraj. U ime župana sjednici je prisustvovala vijećnica u Skupštini Zagrebačke županije Marija Ledinski-Janić, koja je istaknula kako županija skrbi o ravnomjernom razvoju svih svojih općina. Jedno od najvažnijih ulaganja je ulaganje u obrazovanje. Ulaganje u obrazovanje je nešto što nije vidljivo odmah i sada, ali je dugoročno sigurno najbolja investicija koja može biti uopće investirana, investiranje u mlade, to je izuzetno važno. Inače, općina Brdovec zapadna su vrata ulaska na teritorij Hrvatske jer graniči sa Slovenijom, pa su se njeni žitelji susreli s izbjeglicama prilikom izbjegličke krize i pokazali veliko srce i dobru organiziranost.
i mislim da je to jedan način na koji bi morale i druge općine diljem Hrvatske, a u Zagrebačkoj županiji su ti standardi nekako ujednačeni, zato se već dugo borimo. Mislim da bi tako trebalo i biti. Ledinski Anić je istaknula kako se općina zalaže i za razvoj udruga. Kroz to ulaganje jača se civilni sektor i stvaraju se preduvjeti za očuvanje narodnih običaja i tradicije, odnosno identiteta žitelja općine Brdovec. Na kraju sjednice dodijeljene su povelje udrugama i pojedincima koje su dale izuzetan doprinos razvoju općine. Dobitnici su BSK Brdovec, nogometni klub Laduć, DVD Zdenci Brdovečki, zapovjednik vatrogasne zajednice općine Brdovec Božo Đenadi te udruga Remar Kroacija, dok su nagrade za životno djelo pripale Dragici Pernar i Dragi Jančiću. Svečanom sjednicom općinskog vijeća dan općine proslavila je i Bedenica. Taj je dan bio u znaku škole koja je proslavila svoj 10. rođendan, ali u tijeku su radovi na njezinoj dogradnji, što je ujedno i najveći kapitalni projekt u povijesti općine. Kompletna sredstva za realizaciju tog projekta u iznosu od 14,5 milijuna kuna su osigurana iz sredstava proračuna Zagrebačke županije. Sama škola, uz to što će podići nivo i razinu osnovnoškolskog obrazovanja za naše učenike, svakako je jedan od temeljnih projekata koji će sigurno utjecati na to da ljudi ostanu u Bedenici, da mlade obitelji ne odlaze, a zajedno sa gospodarstvenicima kojih mi ovdje u Bedenici imamo, da ćemo svi zajedno raditi na poboljšanju kvalitete života svih naših mještana. Uz dogradnju škole uređivala se i županijska cesta uz školu. U dužini od 300 metara gdje smo uspjeli izgraditi fekalnu odvodnju, oborinsku odvodnju, nogostupe sa jedne i sa druge strane ceste, novu javnu rasvjetu, što će svakako doprinijeti sigurnosti u prometu naše djece, jer to je upravo pristupna cesta ka toj školi. Pri završetku je i projekt uređenja parkirališta i parka oko zgrade općine. Tako da će kompletna vizura cijele općine i škole biti potpuno drugačija pri završetku tih projekata. Tu je važno napomenuti da sredstva za rekonstrukciju ceste smo dobili od županije u iznosu od 500.000 kuna, a ostali iznos je iz proračuna općine Bedenice, a sredstva za izgradnju parkirališta i parka uz općinu su naša vlastita sredstva. Od projekata koji će promijeniti izgled općinskog središta, načelnik Cvrlja istaknuo je i projekt preuređenja prostora stare škole u kulturni centar, a uskoro se kreće s pripremom dokumentacije za obnovu i uređenje vatrogasnog spremišta, stare veterinarske ambulante i pošte. U ime županije svečanosti je prisustvovao župan Stjepan Kožić. Prošle godine, isto tako na danu općine, govorili što ćemo ili da li ćemo započeti sa radovima na osnovnoj školi. Tada su to još, rekli bi, bila obećanja. Danas ono što vidimo na terenu je stvarnost o kojoj smo govorili i naše riječi pretvorili u djela, ko što to čini mi se u niz slučajeva činimo. Županija je u Bedenici sufinancirala i brojne druge projekte, istaknuo je župan Kožić, a podsjetio je i na brojne druge projekte na području županije koje su od velike važnosti za sve njene žitelje. To su projekti vodoopskrbe, širokopojasnog interneta te planiranom kreditnom zaduženju županijske uprave za ceste. Rekao bi da je niz drugih projekata, posebno u sferi prijave na fondove Europske unije, koje kroz naš odjel, kroz regionalnu razvojnu agenciju činimo i tu, evo, molimo i vas, i po općinu, ali i sve druge općine i gradove, da zajednički pripremimo što više projekata onda kroz i prekograničnu suradnju. Evo, nedavno, prije 3 dana smo potpisali sporazum sa Slovenijom i niz je već postojećih sporazuma, realiziramo projekte koji će biti, evo, financirani vanjskim sredstvima, jer očito državni proračun, proračun županije, općina i gradova to nisu u stanju. Prethodno sjednici župan je obišao gradilište novih prostorija škole.
Droge utječu na sve segmente društva u svim zemljama. Naročito njena zloupotreba utječe na slobodu i razvoj mladih ljudi, najdragocijenije svjetske vrijednosti, stoji u političkoj deklaraciji Generalne skupštine UN-a, koja je 26. lipnja proglasila Međunarodnim danom borbe protiv zlouporabe droga i nezakonitog prometa drogama. Glavna skupština UN-a 1987. godine proglasila je 26. lipnja Međunarodnim danom borbe protiv zlouporabe droga i nezakonitog prometa drogama. Cilj obilježavanja je upozoriti što veći broj građana na problem raširenosti zlouporabe droga i zajednički se suprotstaviti ovom ozbiljnom problemu današnjice. Obilježavanju se priključila i Zagrebačka županija. Da još jedan put upozorimo naše žitelje županije na opasnost zlouporabe droga i na taj veliki problem koji se nalazi u društvu u županiji, pa tako i u Hrvatskoj. Županijsko povjerenstvo za suzbijanje zlouporabe droga osnovano je prije 10 godina, te je ujedno jedno od prvih povjerenstava u Hrvatskoj. Trend zlouporabe droga na području županije ne razlikuje se od onog u Hrvatskoj i svijetu. Prisutni su svi tipovi droga. Naravno, dominantna je marihuana i produkti kanabisa. Međutim, teško nam je izraziti brojčano, statistički gledano, određene situacije, bilo na smanjenju ponude ili potražnje za drogama, iz jednostavnog razloga što smo neminovno povezani sa gradom Zagrebom, da naše stanovništvo gravitira, pogotovo mlađa populacija sa školovanjem u Zagrebu, tako da kad gledamo generalno narkoscenu na području Zagrebačke županije, ne možemo je razdvajati od grada Zagreba. Na području županije godišnje se bilježi oko 200 kažnjivih radnji povezanih s drogama. S tim da negdje oko 30 kaznenih prijava ostalo otpada na zonu prekršaja, a što se tiče zapljene samih droga sve ukupno, negdje se vrti oko između 3 do 3,5 kile i to je godinama već taj kontinuitet. Što dominantno rekao sam produkata kanabisa, poglavito marihuane, nešto vrlo malo haša, to su gramske količine, a ovo što kaže marihuana ipak se puno više toga okrene na ilegalnom tržištu, a naravno sukladno tome i su i zapljene. Inače, potrošačka populacija kreće se od 16 do 26 godina, a dok ovisnici ne potraže pomoć prođe od 7 do 8 godina. Broj ovisnika u županiji stagnira već godinama. I naš Zavod za javno zdravstvo skrbi trenutno između 100 i 120 opijatskih ovisnika i 100 ovisnika i konzumenata drugih droga. Mislim, a međutim, važno je napomenuti da se određen broj ovisnika, odnosno registriranih ovisnika, jer govorimo o broju registriranih, liječi na području grada Zagreba, tradicionalno u Vinogradskoj bolnici u Vrapču. Programi prevencije provode se dvojako, ističe dr. Pervan. Direktno u radu sa našim korisnicima, znači kroz naša savjetovališta. Zavod za javno zdravstvo ima 5 savjetovališta trenutno u Zaprešiću, Samoboru, Jastrebarskom, Velikoj Gorici i Dugom Selu. Znači nije samo kurativa, nego i prevencija sekundarna i tercijalna, ciljana prevencija s našim korisnicima, a provode se i programi primarne prevencije na terenu, uglavnom u suradnji sa školama, obrazovnim ustanovama. Uz prevenciju ovisnosti droga, županijsko povjerenstvo provodi i brojne druge programe posvećene različitim temama i problematikama današnjice. Pri završetku je prva faza pilot projekta e-mobilnost Zagrebačke županije. Povodom Dana grada u Vrbovcu je otvorena prva e-punionica. Da je ekološki osviješten i misli zeleno, dokazao je i grad Vrbovec, uključivši se u projekt e-mobilnosti kojeg provode Zagrebačka županija i Fond za zaštitu okoliša i energetsku učinkovitost. Tako je na sam dan grada otvorena prva e-punionica u Vrbovcu. Iako nema puno kod nas u Vrbovcu električnih automobila, ali podaci zapanjuju koliko se puno prodaje automobila koji voze na struju. Činjenica dakle da svi se ti auti trebaju puniti ne samo u garažama nego i na putu, budući da su još za sad ograničeni resursi, odnosno trajanje tih baterija. U svakom slučaju, evo, nudimo mogućnosti onima koji putuju kroz Vrbovec da stanu i da na ovoj našoj brzoj punionici se opskrbe električnom energijom
Naravno, ako su već stavili, sigurno će pogledati grad Vrbovec i sve ostalo što mi nudimo u našem gradu. Inače, županija u realizaciji projekta sudjeluje s maksimalno 70.000 kuna po jednoj punionici, te je dodatno pokrila sve troškove izrade idejnog projekta za njezinu izgradnju. Mislim da je ovo jedna budućnost za našu djecu, da je ovo jedna dobar velim početak jedne mreže gdje će onda ljudi kroz na početku, mislim, korištenje za ovako nekakve lokalne potrebe, još ti automobili nisu baš za neka predugačka putovanja, ali svaki početak je dobar. Dakle, ja ovome vidim jedan dobar eko početak za naš turizam i za naš zdravi i bolji okoliš. U okviru programa e-mobilnosti u pilot fazi bit će otvoreno 12 e-punionica. Još je ostao od gradova Ivanić-grad i ove općine od posebne države skrbi, pa ćemo zaokružiti ovaj prvi dio, dakle pilot projekt otvaranja e-punionica. Punionica u Vrbovcu omogućit će punjenje 2 električna automobila, a korisnici će uslugu do daljnjega moći koristiti bez naknade, kao i na cjelokupnoj mreži punionica Zagrebačke županije. Radno vrijeme svih punionica je od 0 do 24 sata. Evo, to je jedan trend koji svi trebamo slijediti. Hrvatski branitelji iz Ivanić-grada i Kloštar Ivanića i ove su godine organizirali hodočašće Majci Božje Kloštarskoj. U Parku hrvatskih branitelja okupili su se brojni branitelji i njihove udruge gdje su položeni vijenci i zapaljene svijeće kod spomenika poginulim braniteljima Domovinskog rata. Ispred Zagrebačke županije svečanosti je prisustvovala pročelnica Ksenija Čuljak koja je tom prilikom istaknula kako županija uvelike brine o svojim braniteljima. Iz proračuna Zagrebačke županije se redovito izdvajaju sredstva za rad udruga proizašlih iz Domovinskog rata. Ove godine je to negdje oko 450.000 kuna, ali imamo još i neke dodatne programe kao što je liječenje branitelja u Naftalanu. Postoje jednokratne novčane pomoći i braniteljska populacija nam je zaista važna i evo nadam se da će se u buduće vrijeme naći i više prostora i više financijskih sredstava zaista da bi na neki način evo i ublažili njihove probleme i da bi ih integrirali u društvo. Nakon polaganja vijenaca molitvu za pokoj dušama poginulih i umrlih hrvatskih branitelja predvodio je Drago Brglez, župnik iz Kloštra Ivanića. Potom je formirana svečana procesija do crkve Uznesenja Blažene Djevice Marije predvođena braniteljima iz Kloštra Ivanića, a koji su tijekom Domovinskog rata djelovali u raznim postrojbama. Uslijedila je sveta misa koju je predvodio sisački biskup monsignor Vlado Košić. Inače, jedan od organizatora ovog važnog događaja bila je i HVIDRA Kloštar Ivanić. HVIDRA Kloštar Ivanić okuplja 50 i nešto ratnih vojnih invalida, ali sa područja općine Kloštar ja sam došao do podatka i podijelili smo 690 ljudi je bilo oni u Domovinskom ratu. Sisački biskup Vlado Košić uspostavio je ovo svetište 2012. godine jer je to mjesto u koje već godinama dolaze mnogobrojni vjernici iz Moslavine i čitave Hrvatske zbog osobitog razloga pobožnosti, tražeći utjehu i duševni mir, s posebnim žarom štujući i iskazujući odanost Presvetoj Bogorodici, Majci Milosrđa. Županijski umirovljenici i ove su se godine natjecali u povlačenju užeta, pikadu, šahu i belotu na 22. sportskim susretima. Kako je bilo? Pogledajte u nastavku. 1000 umirovljenika s područja Zagrebačke županije okupilo se u Gradecu na 22. sportskim susretima koje već tradicionalno organizira Zajednica udruga umirovljenika Zagrebačke županije. To pokazuje da su aktivni, da sudjeluju u određenim stvarima, ali i pokazuju mladima da u trećoj životnoj dobi se može biti aktivan i da evo, ovakvi susreti sigurno utječe na mentalno i fizičko zdravlje svakog pojedinca. Pa sam siguran da će evo i oni kojih nema i koji se nisu pridružili, a jesu umirovljenici, da će to u budućem vremenu napraviti. Natjecalo se 27 ekipa u 4 discipline. To u stvari spada na 5, jer ima potezanje užeta žene, potezanje užeta muški, ima belot, ima šah, ima pikado za žene. Broj sudionika susreta pokazuje kako interes za ovakvom vrstom manifestacija, odnosno druženja, postoji. Mislili smo malo smanjiti,
da bi bilo manje ljudi, međutim to je jednostavno nemoguće napraviti jer ljudi žele da budu tu, da budu prisutni na takvim susretima, da se podruže ponovo, da se nađu sa nekim svojim prijateljima s kojim su radili i slično, i to smo im omogućili. Župan Kožić naglasio je da Zagrebačka županija i u ovim gospodarski teškim vremenima nije smanjivala sredstva namijenjena za zajednicu. Nijedna županija u državi ne izdvaja toliko i evo, ja uvijek govorim dok sam u prilici ko župan da pokušam djelovati da ta sredstva budu za njih, bit će tako. Dan nakon sportskih susreta održan je i susret pjevačkih zborova i glazbenih sastava na kojemu je sudjelovalo 17 udruga. Svaki zbor pjeva 3 pjesme. Pjesme su njihovog kraja ili slično, neki malo bolje, neki malo slabije, ali Bože moj, svi pjevamo kako znamo. Inače, županijska zajednica udruga umirovljenika ima 27 članica, a ove godine kao 28. pridružila im se udruga umirovljenika Brckovljani. Prema podacima, ukupno je u županiji registrirano više od 22.000 osoba treće životne dobi. Županija bit će i dalje uz svoje umirovljenike. Pratili ste još jednu kroniku Zagrebačke županije. Želim vam ugodan ostatak dana i do idućeg puta srdačan pozdrav!